Dobar dan! Dobrodošli na još jedan sat matematike. Danas radimo novo gradivo, množenje broja 8 i dijeljenje brojem 8. Moraš prirediti bilježnicu i udžbenik otvoriti na 83. strani. Vjerujem da će ti množenje broja 8 i dijeljenje brojem 8 biti lagano jer smo do sad obradili skoro cijelu tablicu množenja. Pa evo jedan zadatak. Učiteljica ima 8 učenika u razredu. Vi dobro znate koji su to učenici. Ako svakom učeniku učiteljica zada 7 zadataka iz matematike, oni ih riješe kod kuće, poslikaju i pošalju učiteljici na pregled, koliko zadataka učiteljica mora pregledati. To možemo riješiti zbrajanjem. 7 plus 7 je 14, plus 7 je 21, plus 7 je 28, plus 7 je 35, plus 7 je 42, plus 7 je 49 i plus 7 je 56. Isto tako, znate da ovo možemo i kraće napisati pomoću množenja. Osam učenika po 7 zadataka, 8 puta 7 je 56. Dakle, učiteljica mora pregledati 56 zadataka. A što ako ima 8 zadataka ili 9 zadataka? Idemo i to pregledati. 8 plus 8, 16, plus 8, 24, plus 8, 32, plus 8, 40, plus 8, 48, plus 8, 56 i plus 8, 64. A ako svaki učenik riješi 9 zadataka, idemo još jedan put izbrojiti. 8 plus 8, 16, plus 8, 24, plus 8, 32, plus 8, 40, plus 8, 48, plus 8, 56, plus 8, 64 i plus 8, 72. 8 puta 8, 64, a 9 puta 8, 72. Dobro da učiteljica ima samo 8 učenika. Idemo sada vidjeti cijelu tablicu množenja brojem 8. 1 puta 8 je 8. Znaš da ako zamijenimo mjesta faktorima, da se umnožak ne mijenja. Tako je i 8 puta 1 jednako 8. 2 puta 8, to znaš od prije, je 16. Radili smo množenje brojem 6. Isto tako, 8 puta 2 je 16. I 3 puta 8 znaš od prije. 3 puta 8 je 24. Isto kao i 8 puta 3, jednako 24. 4 puta 8 smo također radili već. 4 puta 8 je 32, isto kao i 8 puta 4. 5 puta 8 smo također radili. 5 puta 8 je 40, a 8 puta 5 je također 40. 6 puta 8, sjećaš se od prošlog puta, jednako je 48. Kada zamijenimo faktore, dobijemo isti umnožak. 8 puta 6 jednako je 48. E sad dolazimo u ovaj dio koji moraš naučiti napamet, kao i sve ostalo što smo prije učili. 7 puta 8 je 56, a 8 puta 7 je također 56. 8 puta 8 je 64, 9 puta 8 je 72, isto kao i 8 puta 9. I 10 puta 8, to znaš, 80, isto kao i 8 puta 10. Sada otvori udžbenik na 83. strani. Pa idemo pogledati što radi naš Tintilinić.
Tintilinić je objesio slike sebe. Moramo prebrojiti koliko redova ima. Redova imamo 1, 2, 3, 4. I u svakom redu imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 slika. Dakle, Tintilinić je objesio četiri reda po 8 slika. Kako bismo dobili ukupan broj slika ovdje, pomnožit ćemo 4 reda puta 8 slika. To znamo već od prije. To je 32. 4 puta 8 jednako je 32. Objesio je koliko stupaca. Pa idemo izbrojiti stupce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 stupaca. A u svakom stupcu imamo, ovo je jedan stupac, imamo 1, 2, 3, 4 slike. Ovdje ćemo samo obrnuti faktore. 8 stupaca po 4 slike je također 32. Pa prvi zadatak kaže, ako Tintilinić popije jednu šalicu mlijeka na dan, koliko ih ukupno popije u 8 dana? Dakle, popije jednu šalicu puta 8 dana. Ukupno će ih popiti 8. Zapiši odgovor. U 8 dana Tintilinić popije 8 šalica mlijeka. Kada to zapišeš, otvori bilježnicu. Zapiši naslov i prepiši ovo u bilježnicu. Zatim se vrati na mapu i pogledaj lekciju o dijeljenju.